Glavna luka Dubrovnika u njegovoj novijoj povijesti se nalazi sa suprotne strane staroga grada, između predjela Gruž i poluotoka Lapada. Tu su nekad na kraju dugog i zaštićenog zaljeva bila poznata dubrovačka brodogradilišta. Uz obalu je izgrađeno i nekoliko ljetnikovaca Dubrovačke vlastele, od kojih većina stoji i danas. Danas u luci Gruž, između svojih putovanja na bliže i dalje otoke i luke, pristaju brojni putnički i turistički brodovi. Velik dio obale je predviđen i za pristajanja kruzera u posjeti Dubrovniku. Projekt proširivanja i uređivanja obale se nakon nekoliko godina dovodi kraju. Prvo je uređena glavna obala u duljini od 1 kilometra, a sada se radovi završavaju i na području Batahovine. Uz brojne putničke i manje brodove, ljeti luku Gruž posjećuju i brojne jahte bogatih dubrovačkih gostiju. U nekoliko parkova oko luke Gruž se nalazi Sveti Vlaho, prvi borbeni brod kojega su na raspolaganju imali branitelji Dubrovnika za vrijeme Domovinskog rata. Nedaleko od njega nalazi se i Majsan, oklopno vozilo napravljeno u ratnoj žurbi i korišteno na širem dubrovačkom području. Također, u parku ispred robne kuće Srđ nalazi se i unikatna teretana na otvorenome, potpuno opremljena raznim spravama za vježbanje.